tri su temeljne vrijednosti tog cjelovitog učinkovitog održavanja. Jedna je kontinuirano obrazovanje, odnosno trening. Kontinuirano obrazovanje i trening. Kontinuirano obrazovanje. I ponovit ću od zadnji puta, radeći se obrazujemo ili učimo radeći, za razliku od učiti da bismo radili. Mi smo sada u fazi da učimo da bismo mogli raditi. Ovdje je to jedna od trajnih i korporacijska edukacija je postala sastavni dio nečega što se naziva upravljanje znanjem korporacije. Upravljanje znanjem korporacije. Da kako ovdje se radi upravljanje znanjem, ne samo onoga što je eksplicitno znanje zapisano u elektroničkim sadržajima, u knjižnim sadržajima, u bilo kakvim sadržajima, u tehničkim nacrtima, u patentnim specifikacijama, nego i da kako znanje koje vrhunski i najobičniji zaposlenici nosi u svojim glavama. Kad govorimo o inovacijama, ona je jedna paradigma koja se prije smatrala, aha, samo oni koji su visoko osposobljeni, dakle inženjeri i više, znanstvenici, su oni koji mogu nešto inovirati. Pokazalo se da je gotovo neograničen taj misaoni potencijal svakog mozga, svakog čovjeka. I inovacije u pravilu dolaze od onih koji su u operativnim procesima. Jer onaj koji u operativnom procesu živi sa tim procesom, promišlja taj proces i traži način kako bi ga unaprijedio ili kako bi napravio nekakav drugačiji, bolji proces. Međutim, osnovno i važno je da je to jedna od vrijednosti sustava cjelovitog, učinkovitog održavanja, dakle učenje i trening, učenje i trening. Mi moramo učiti što su to nove tehnologije ili što su to slične konkurentske tehnologije i kako one funkcioniraju, ali istovremeno moramo i održavati svoje, ajde recimo, niže generacije tehnoloških sustava, jer moramo da kako voditi računa što taj sustav daje. Često puta, znajući kakvi su novi sustavi, kakvi su postojeći, pronalazimo prostor za unapređenje, odnosno pronalazimo prostor za inovaciju. Ono što, nažalost, kod nas ne funkcionira, a to je adekvatna nagrada za inovaciju. Inovacija znači financijsku nagradu. Kod nas inovatori dobivaju međunarodne značke i prepoznatljivost, zlatne medalje, srebrne, brončane medalje, priznanja za inovaciju. Međutim, rezultati njihove inovacije se u malom broju primjera i primjenjuju, a još manjem broju primjera daju odgovarajuću nagradu. Vrijednost je dakako i društvena prihvatljivost tog jednog proizvodnog sustava i da kako kroz zaštitu okoliša, kroz skrb o okolišu u kojemu sustav funkcionira. Tu je i posebna kategorija društveno odgovornog ponašanja kao jedna od mjere kvalitete poslovnog sustava, jer društveno odgovorno ponašanje određenog poslovnog sustava znači i vođenje brige i da kako ostvarivanje vrijednosti u odnosu prema okruženju i svakako sigurnosni razlozi. Sigurnosni razlozi su jedan od bitnih elemenata upravljanja tehnološkim procesima koji u ekstremnim situacijama mogu dovesti do velikih incidenata. Da li je to eksplozija nekakvog dijela postrojenja? Da li je to nekakav veliki požar? Da li je to nekakva druga šteta, recimo, zbog izljevanja štetnih kiselina ili stvari u okoliš? Mi dakako kroz takav sustav cjelovitog učinkovitog održavanja stvaramo preduvjete da se takav incident ne dogodi. I to je jedna od vrlo, vrlo velikih vrijednosti i pojavljuje se kao vrijednosni sklop cjelovitog učinkovitog održavanja. Osnovna polazišta su pri tome percepcija odgovornosti za održavanje. Već smo spomenuli da ta odgovornost za održavanje mora ići po čitavoj vertikali. Od najvišeg strateškog upravljačkog nivoa do operativnog zaposlenika. Zatim, polazište je maksimizacija cjelovite efektivnosti korištenja opreme u sustavu. Opreme u sustavu. Ako imamo sustav diskovnih jedinica, od kojih jedan
jedan podsustav ne radi pod uvjetima skalabilnosti u korištenju, odnosno takozvanog preraspodjele poslova, load balansa, onda nećemo moći ostvariti maksimalnu efektivnost tog sustava. Da bismo postigli maksimalnu efektivnost tog sustava, onda dakako ga moramo staviti u kontekst cjelovitog učinkovitog održavanja. Naravno da se sve to mora raditi u cjeloživotnom procesu. Kad govorimo da se sve to mora raditi u cjeloživotnom procesu, jedan od bitnih kriterija u konstrukciji nekakvog sustava ili elementa tog sustava, dakle nekog stroja ili čitave proizvodne linije, jest i mogućnost održavanja. Koje su to mogućnosti ili kakve su to mogućnosti koje govore mogućnosti održavanja? Jedan od elemenata je samo održavanje. U računalnim sustavima, u fleksibilnim proizvodnim sustavima danas imamo već potpuno uprojektirane elemente samoodržavanja. Ako nešto ne funkcionira i detektira se nekakva greška, taj sustav se naprosto prvo izolira iz funkcioniranja, dakle stavi se u izolirano stanje. Kada se stavi u izolirano stanje, on se naprosto izbacuje iz kompozicije, što god to značilo. Naravno, sa svim signalima da je potrebno ubaciti ispravnu komponentu, ako je to recimo nekakav disk u redu veličine desetine, stotine, tisuća diskova. I dakako onog časa kada se ubaci natrag u stanje, kada prođe kroz dijagnostiku i kada se dijagnostika dakako pretvori, ok, to je sada pouzdani element, vraća se u funkcionalno stanje, preuzima na sebe onaj dio balansa, dakle preraspodjele poslova, funkcioniranja i dalje sustav funkcionira na bilo koji način. Mora biti, dakle, implementirano stanje svih funkcionalnih područja i dakako od strane svih zaposlenika. Pogledajmo malo u faze. Ovo je jedna ovako karikatura. U pripremnom dijelu mora postojati odluka da ćemo uvesti taj sustav u naš poslovni sustav. Tko donosi tu odluku? Strategija. Tko oblikuje strategiju? Najviše vodstvo. Najviše vodstvo. Tko razrađuje strategiju? Cjelokupno vodstvo. I dakako tko upravlja izvođenjem strategijom čitava vertikala do najnižeg onog operativnog dijela u organizacijskom dijelu koji se zove radno mjesto, odnosno osobe sa kompetencijama ili nekakve funkcionalne jedinice sa kompetencijama, dakle sa funkcionalnošću, ne možemo reći u tom slučaju, kompetencijama. Naravno, od pripreme do uvođenja, provođenja i stabilizacije takvog sustava dosta je stepenica. Prva je odluka o uvođenju, zatim edukacija i obavještavanje, komunikacija svih po vertikali, što se dešava, kako to ide, kako taj sustav funkcionira. Kreiranje organizacije gdje se iz hijerarhijskog dijela ide kroz matričnu organizaciju ka projektnoj organizaciji. Da ostvarivanje, odnosno implementacija politika i ciljeva cjelovitog učinkovitog održavanja sa planovima, sa nekakvim početkom, sa praćenjem iskorištenja opreme ili kapaciteta i radnog kapaciteta te opreme nakon uvođenja takvog jednog sustava. Jer očekujemo da će sustav dati te nove performanse. Mi dakle moramo naprosto prvo najprije dobiti i onda ući u nešto što se zove poboljšanje, ući u nešto što se zove autonomno održavanje. Malo čas sam govorio kako to rade računalni sustavi. To rade i hibridni sustavi, dakle sustavi ljudi i tehnoloških linija, odnosno i tehnologija, gdje se može značajan dio automatizirati, ali da ono što se ne može automatizirati i autonomno ostvariti, onda se radi u ovom drugom ciklusu. Tu svakako dolazi do izražaja preventivno održavanje, gdje taj odnos pripreme za održavanje i izvođenja održavanja vodimo na način da nam se maksimizira vrijeme pripreme, a minimizira vrijeme održavanja. Neka bude 99% promišljene pripreme za održavanje i 1% održavanja. I da kako da u toj pripremi, kao kod vode,
Ako hoćete promijeniti sustav cijevi, onda ćete napraviti obilaznicu, bypass. Voda će dalje teći, jer ako ne bi tekla, došlo bi do nekih poplava. Vi ćete otkloniti eventualna začepljenja ili lomove cijevi i kada se to otklonili, da kako vratit ćete tijek vode na taj projektirani nivo, riješit ćete se bajpasa i stvar će biti uklonjena. I u ovom slučaju se radi na sličan način. Na sličan način. Da bismo zaštitili kontinuiranost procesa, mi moramo tražiti nekakve bajpase, nekakve premosnice koje tu jesu. Na najvišem ili vrlo visokom nivou je izobrazba koju smo malo čas spomenuli, prevencija i dakako dovršenje, provođenje tog sustava kroz mjerenja što smo u provođenju dobili. To ne znači i kraj. Sad smo uveli i gotovo, sad će to samo funkcionirati. Nakon uvođenja moramo upravljati i kroz iteracije donositi nove i nove cikluse i unapređenja i inovacije, odnosno potpuno novih sustava. Kako to izgleda u pripremi? Formulirati nekako glavni plan, svakako dobiti odluku najvišeg menadžmenta, jer to mora biti njihova odluka i posvećenost, pokrenuti procese edukacije, zatim organizirati timove i dakako postaviti ciljeve i politike ostvarenja. Da ponovim samo kod edukacije. Bio sam ugodno iznenađen negdje 96. 7. godine u Madridu na jednoj konferenciji bankara, odnosno tehnologije bankarstva, u kojem su banke koje, rekli bi se na prvi moment, nisu proizvodni sustavi, ali oni jesu. Oni imaju procese nad novcem. To je proizvodni sustav, oni su uslužni sustav, ali oni imaju svoje procese. Gdje su tada prikazali slučajeve gdje su velike banke u Španjolskoj, primjerice, tada, 90. godina, dakle to je poprilično davno, imale zakupljeni televizijski program kroz koji su provodile edukaciju onih pola sata prije početka otvaranja šaltera u bankama, odnosno početka rada u nacionalnom i međunarodnom bankarskom prometu. Televizije. Televizijski kao školski programi. Tako su tamo bili bankarski programi. Prvi udarni dio minuta, onaj kako se često govori prime time, su iskoristili predsjednik uprave banke ili članovi upravne banke da bi komunicirali gdje se banka nalazi u poslovnom nacionalnom, odnosno međunarodnom okruženju. Da bi dijagnosticirali gdje su područja poteškoća i problema i da bi oni koji su zaduženi za rješavanje poteškoća i problema, obraćajući se zaposlenici, ali svima, ne samo u jednom dijelu, svima, naprosto pokušali prenijeti tu spoznaj, dakle obučiti ih, prenijeti informaciju i prenijeti način kako ih treba postupiti da bismo izašli iz tih poteškoća i problema. Mi danas imamo takovo raspoložive tehnologije u kojemu takovo učenje može biti sinkronizirano, kao što je recimo ovaj prijenos u živo, live streaming, i koje može biti asinkrono, u kojemu se taj prijenos, da bi bilo asinkrono, mora iskrojiti na odgovarajuće cjeline o kojima se govore, da se tim cjelinama dodaju obilježja, tagovi, da se te cjeline stavljaju u kontekst. I kada imate kontekst u održavanju, recimo pripreme za održavanje, i vi u tim pripremama se hoćete možda podsjetiti, ako smatrate da je to vrijedno, o čemu se govori na predavanjima, onda ćete odbiti samo te kontekstualne isječke koji govore o tom dijelu. Ne slušati dva puta po 60 minuta ili 90 minuta, jer to nema, toliko nemamo vremena, nego kontekstualno slušati ono što je bitno u redu veličine do, recimo, oko 5 do 7 minuta. Je li tako, Ana? 5 do 7 minuta. Ok. Dakle, to je jedan bitni
element. Svakako nekakva preliminarna implementacija u kojoj mora biti onaj početni sastanak. Početni sastanak. Često puta smo i mi sada u naprosto unošenju engleskog jezika u hrvatski govorni kontekst počeli govoriti kick-off sastanak, kick-off meeting. Dakle, onaj početni sastanak, kick-off meeting. Nakon čega kreće implementacija po onim koracima koje smo u karikaturi prikazali i stabilizacija sustava, da kako gdje se cijeli sustav nakon toga diže na viši nivo. Dakle, kada je cjelovito učinkovito održavanje najviše učinkovito? Onda, ako ga prilagodite svojoj okolini, tu se ne može ostvarivati copy-paste. Uzmimo japansko iskustvo, prenesimo ga ovdje. Uzmimo motorolino iskustvo, prenesimo ga ovdje. Nego se mora prilagoditi svojoj sredini. Mora se naprosto, da tako kažem, mapirati taj sustav u ovu našu sredinu. I svako prenošenje spoznaje o tom sustavu u vlastitu sredinu znači pomno promišljanje i obuhvata i načina prenosina i pretpostavka i pretpostavki za prenošenje takvog sustava. To je neponovljivi projekt ili svaki novi slučaj prenošenja takvog znanja je novi projekt. Ne možemo uzeti neki predstojeći pa ga preslikati. I zato je važna projektna organizacija u tom području. I da bismo to mogli učiniti, zato je važna posveta, kako se to kaže, commitment, htjenje najvišeg strateškog vodstva kao temeljnog preduvjeta za uspješnu implementaciju takvog projekta. Ovo je jedna naprosto ilustracija unapređenja pouzdanosti života opreme kroz takav sustav. Mi možemo ovdje vidjeti nekoliko krivulja, odnosno nekoliko pokazatelja. Probat ću povećati ovaj dio. Vidite što tu zamjećujemo. Kroz vrijeme kako nam se kreće pouzdanost. U nekom času u početnom periodu u uhodavanju imamo naprosto povećanje pouzdanosti i dizanje do nekakovih više od 95%. Zatim imamo nekakav period normalnog rada i period istrošenja, odnosno istrošenja zbog starosti. Naravno, ukoliko koristimo sustav cjelovitog održavanja. Ukoliko ne koristimo takav sustav, onda ćemo započeti od one početne instalirane pouzdanosti koja će nas vremenom padati. U nekom času ćemo podići malo više ukoliko idemo diskretno. Diskretno, dakle nekontinuirano. Pa će početi ponovno padati, pa će početi ponovno padati. Pogledajte ovaj jaz između nekakvog TPM ili totalno cjelovitog održavanja i održavanja u ovom slučaju čak i prema kondicijama. Održavanje čak i prema kondicijama. I vidjet ćemo da je, koliko god smo rekli da je jeftino, ali ga je teško implementirati, da je taj cilj da idemo prema cjelovitom, učinkovitom održavanju itekako ovaj značajan. Pritom je, recimo, važno spomenuti da rukovatelji strojeva provode poslove rutinskog održavanja kroz neka čišćenja, podešavanja. Dakle, ne može samo doći i raditi, nego je pripremiti, počistiti ili prije, tijekom i po završetku nekakvog radnog postupka svoje radno okruženje. Naravno, kroz obrazovanje, alate, materijale i svakako rad na siguran način. A naravno da mehaničari provode poslove iz područja proizvodnje kroz odabrane zadatke pokretanje, recimo isključivanje strojeva opreme. Malo čas smo u pauzi razgovarali, kolega i ja, o pili, pila, cirkular, kako smo rekli, cirkular.
I tad sam ja rekao, dakle, kada upalite cirkular, ima pali, gasi, ono, uključi, isključi, mnoge još i dan danas. Onda imamo onaj početak rada elektromotora koji je neproduktivan, jer on mora pokrenuti pilu dok ona dobije određenu radnu rotaciju i kada dobije tu radnu rotaciju, onda možete početi piliti. Ako počnete piliti na isti način, dakle da pokrenete rad i motor, onda će vjerojatno izbaciti osigurač. Nešto će se desiti ili će pregoriti elektromotor ili nešto će se desiti. U novoj generaciji pametnih strojeva, ugradnjom upravljačkih sklopova, dakle elektronike, mi imamo takozvane varijabilne strojeve. Strojeve koje nije upali, pa kad se zalaufa, onda radi, pa onda isključi, pa se onda on, vjerojatno, ukoliko ne koristimo neku kočnicu, on stavi u stanje mirovanja. I čekanje na ponovno pali, gasi. Između pali i gasi imamo značajne gubitke. A nove tehnologije pametnih strojeva sa ugradnjom elektronike imaju, dakle, mogućnost varijabilnog načina rada. Dakle, rad u takozvanom stand-by, u pripremi za rad, kada je minimalno korištenje energije, bilo kojeg oblika energije, i dakako u detektiranju potrebe za radom koja se sa nekakvim signalnim tehnologijama, sa detektorima različitih oblika, može prepoznati da se u dovoljnom vremenu taj rad digne na potreban nivo, da se on izvrši, da se ponovno stavlja u nekako promjenjivo stanje. I ne samo to, ali jedna ilustracija je, dakle, gdje nećemo morati imati ljude koji pokreću strojeve ili opremu. Negdje na jednostavnim strojevima, kao što je to cirkular, je to moguće. Kada se radi o kompleksnim strojevima, recimo stroj koji kopa na 50 metara ispod Londona novu kanalizacijsku mrežu, 50 metara ispod zemlje, dovoljno duboko da ne nailazi na prepreke temelja bilo koje zgrade ili bilo koje instalacije, podzemne instalacije u Londonu, odnosno ispod Londona. Jedan od najvećih strojeva na svijetu. On nema pali, gasi. I naravno da to onda ne možemo prepustiti jedino i samo automatici, iako ima jako puno automatike, nego moramo imati izuzetno, izuzetno kompetentne ljude koji to mogu raditi. Naravno, obrazovanje i rad na siguran način je jedan od bitnih elemenata. Toliko o cjelovitom, učinkovitom održavanju. Međutim, tu je jedna od metoda koja se zove održavanje prema pouzdanosti. Što bi bilo održavanje prema pouzdanosti? Počelo je u avioindustriji. Trebalo je napraviti avion koji kad se počne koristiti je siguran u korištenju. U poletu, u letenju, u prizemljenju. Avioni koji ne padaju. Avioni koji mogu prevoziti ljude, prevoziti robu. Ista je priča sa brodovima. Ista je priča, ako hoćete, sa autobusima. Sa željeznicama. Mi danas imamo željeznice koje postižu brzinu veću od 400 km, a mislim da je najveća brzina koja je postignuta negdje blizu 600, 500, 70, 80 km, ne znam sada točno. Mi dakle naprosto moramo gledati kada, bez obzira na kojem mediju, da li je to na zračnom jastuku, odnosno elektromagnetskom jastuku nekakvom, nazovimo ga jastuk pod navodnicima, ili je to nekakva, dakle, mehanička, neka rotacija, bilo koje vrste. Da li je to na posebnim ležajevima, da li je na kotačima. Mi, dakle, moramo voditi računa da svaki element takvog sustava bude pouzdan. Nedovoljno je da jedan element od toga ne bude pouzdan, da dolazi do katastrofalnih posljedica. Jedna od velikih opasnosti aviona su ptice. Ako ptica lupi u staklo, staklo kabine i probije staklo, imamo alarm, imamo veliku opasnost. Ako ptica uđe u turbine avionskog motora, imamo veliku opasnost. I dakle, već kod konstrukcije
takvog sredstva, moramo voditi računa o svim elementima pouzdanosti. Ne samo jednog dijela, nego svih tih dijelova u međusobnom odnosu, jer se radi o jednom sustavu. I tu je teorija pouzdanosti došla do punog izražaja i ona naprosto se proširila i na održavanje. Prije svakog leta aviona potrebno je napraviti kompletnu dijagnostiku. I često puta napraviti, dakle, ne samo čišćenje avionskog prostora, nego provjeriti sva stanja svih komponenti takvog jednog sustava i često puta napraviti održavanje na stajanci, odnosno na mjestu na kojem se taj sustav nalazi. Ako ste imali prilike putovati avionima, onda su kod onog tamo pomaka u ukrcavanju, dakle odgoda ukrcavanja za 30 minuta, jer je detektirana nekakva nepravilnost, recimo vibracije koja se pojavila na krilu koja je prošla granice prihvatljivih vibracija koje se bilježe u letu aviona, jer nema vibracije kada avion stoji na mjestu. Dakle, tad se radi i održavanje. Ono što je svakako najvažnije, da na svim mjestima na kojima je životno opasna funkcionalnost zbog neodržavanja, uvodimo tu taj oblik održavanja. Posebno područje, čitava jedna posebna grana znanosti o održavanju je održavanje medicinske instrumentacije na, kako to doktori zovu, na radilištima, u operacionim salama i pogotovo u onim takozvanim, kako se kaže, šok soba. Intenzivna njega. Na makedonski se šok soba kaže sobata na kukulele. Dakle, poseban dio. Jer o tome hoće li pacemaker funkcionirati dobro ili neće, ovisi vaš ili ne vaš. Život čovjeka, život ljudi koji imaju pacemakere. O tome hoće li sustav umjetne krvi za vrijeme neke operacije zamijeniti funkcioniranje normalne ljudske krvi, ovisi život čovjeka. O tome kako će funkcionirati aparat umjetnih pluća, jer radimo operacijski zahvat, operativni zahvat nad ljudskim, dakle nad vlastitim plućima, ovisi život čovjeka. I kada govorimo o održavanju tako sofisticiranih aparata, mi moramo znati kondicije. Kakva je kondicija tog časa? Kao kad polažete ispit, recimo, za aviopilota ili se upisujete u pilotsku školu. Prvo morate proći sve one moguće sistematske preglede, ali ne samo onda. Kada pilot aviona sjedne na svoju stolicu, on je toga časa, ugnježdavanjem u stolicu, povezan sa senzorima koji kontinuirano prate 20 temeljnih, vitalnih signala funkcioniranja čovjekovog organizma. Jer o tome, u kakvoj je kondiciji pilota aviona, ovise životi stotina putnika u tom avionu. Ali jednako vredi za kopilota, jednako vredi za flajtera, nešto malo manje, recimo, za stewarde i stewardese. Dakle, kad govorimo o tom dijelu, onda je to izuzetno važno. Kad govorimo o računalnim sustavima, u pružanju usluga u oblaku, onda to je sustav koji mora kontinuirano ostvarivati ugovorene nivoe usluga, dakle performanse. Ili kad govorimo o energetskom sustavu, u kojima je električna energija samo jedan od podsustava, jer mi govorimo i o drugim oblicima energije, to ne samo električnoj energiji, onda moramo voditi računa da funkcionalnost svih tih sustava bude takova da nam dovede u opasnost život ljudi. Čak sustavi za koje bismo na prvi mah rekli da nemaju visoku tehnologiju,
mogu biti životno opasni sustavi. Tunel, Mont Blanc, Karavanke, sad je pred par dana bio zatvoren promet kroz Karavanke. Sjećate se požara u tunelu u Mont Blancu? Ili se možda sjećate prije par godina kako je tunel ispod kanala ili La Manche, kanal La Manche, dakle ispod kanala, naprosto se zaustavio promet. Na svu sreću nisu stradali ljudi, stradala su sredstva, stradala je oprema, nisu stradali ljudi. Ali negdje stradavaju ljudi. U tim naprosto uvjetima mi moramo imati nešto što se zove kontinuirano mjerenje kondicije. I temeljem rezultata kontinuiranog mjerenja kondicije i nečega što se zovu rani signali upozorenja, early warning signals, ranih signala upozorenja, aktivirati sve mehanizme održavanja kako sustav ne bi doveo do otkaza, odnosno do greške, odnosno do kvara. I čitava filozofija se praktički ostvaruje u tom području takove vrste održavanja. Tu do izražaja dolazi i timski rad, tu do izražaja dolazi i sociotehnološki sustav, tu posebno do izražaja dolazi sustav znanja o održavanju. O njemu ćemo u jednom dijelu predavanja, kada ćemo u siječnju, čini mi se, doći do informacijsko-komunikacijskih tehnologija kao osnove za upravljanje održavanjem. Tu se pojavljuju različiti oblici dijagnostike i ranih signala upozorenja, pri čemu uvijek moramo voditi računa da sustav ide od temeljnog elementa, item, od nekakve najniže komponente pa do najvišeg nivoa, koje se zove funkcija ili tehnološka linija, i da pri tome naprosto mjeri moguće uzroke, odnosno najranije ili rane signale upozorenja koji dovode, dakle kroz uzroke ili moguće uzroke koje dovode do potencijalne nefunkcionalnosti sustava. I ne samo to, nego mjeri efekte pada tog elementa ili niza elemenata, dakle cijelog procesa, na ukupan sustav. Ako nam curi voda za ispiranje lavaboa u avionu, to je greška. To je greška. Ali zbog toga ne trebamo prizemljiti avion. Barem se meni tako čini. Možda treba. Na temelju mjerenja efekata greške na sustavu funkciji, mi moramo onda odrediti prioritete, odnosno značenja tih efekata, i da kako svu svoju koncentraciju i pažnju usmjeriti prvenstveno na one koji su vitalni, koji su kritični u ostvarenje ukupne funkcionalnosti nekakvog takvog sustava. Da kako sa uzrocima ili mogućim uzrocima koji dovode do grešaka, do svih elemenata kontrole i da li se kontrola ostvaruje ili se ne ostvaruje. Kada se ne ostvaruje kontrola? Kada se napijemo sa 2,5, ne znam koliko je, čak i preko 3%, 3 promila alkohola u krvi i vozimo automobil, onda nam sustav kontrole ne funkcionira. Ne funkcionira. I da kako da imamo tragične posljedice svega toga? Kako kontrolirati da li ljudi piju ili ne piju? Može li se kontrolirati mogućnost vožnje onih koji piju ili ne piju? Naravno da može. Japanci su napravili detektore, dakle senzore, koji čim otvorite vrata i sjednete za volan, će detekcijom promila alkoholiziranosti onemogućiti nikakvo opaljenje motora, pa čak ni naguranje. Međutim, šta se dešava? Ljudi neće kupovati takve automobile.
Zato što zakon ne propisuje da drugi automobili ne mogu doći na prometnice. A vrlo vjerojatno ćemo se približiti. Ili prvo, da će sustav detekcije biti takav koji će onemogućiti uzrok tragičnih posljedica, čija je cijena nemjerljiva. Znate, smrt bilo koga zbog prometne nesreće je nemjerljiva. Ona se ne može izračunati u kunama, dolarima, eurama. Ona je nemjerljiva. Iako osiguravajuće kuće kaže da, to je mjerljivo, to je 20.000 eura ako ste imali, recimo, policu osiguranja od nezgode, odnosno nesreće. Čovjek može biti vrijedan 20.000 eura. Nema čovjek vrijednosti. Vrijednost jednog čovjeka je beskonačna. I mi trebamo stvarati sustav u kojima ćemo na takav način postupati. Dakle, ili ćemo onemogućiti da ljudi koji su pod visokim utjecajem alkohola, koji gube mogućnost kontrole sustava kojeg koriste, dakle, kojim upravljaju, ili ćemo dakako upotrebiti nove tehnologije automobila, kao što je Google-ov, recimo, automobil, ali ne samo Google-ov, kojima nema vozača. Dakle, koji je potpuno automatan sustav. Samo mu trebate reći, vozi doma i onda vas auto odveze doma. I na siguran način možete raditi što god hoćete. Možete spavati, ne spavati. Dakle, to je jedan od bitnih dakle, elemenata je naprosto kako se stvaruje kontrola u tom času trenutačna i da kako sa preporukama i odgovarajućim relevantnim podacima da bismo to mogli učiniti. Zapisivanje, odnosno planiranje takvog procesa se u nekakvim standardiziranim obrascima ne morate znati kakav je izgled takvog standardiziranog obrasca i danas se u pravilu niti ne rade standardizirani obrasci, nego se rade standardizirane aplikacije koje sadrže sve te podatke, da u bilo kojem času, za bilo koji element imate sve pokazatelje, kriterije i mjerila kako bi se rani signali upozorenja mogli usporediti, zadati kriterije, sa datim mjerilima i zaključiti što je sljedeći dio postupka, odnosno što je sljedeći postupak. Još je tu nekoliko stvari, one su napisane na engleskom jeziku, jer naprosto nisam imao vremena prevesti, ali pošto vi svi velikom većinom vladate, ako ne aktivno pasivno engleskim jezikom, to vam neće biti teško pogledati. Kakva je logika odlučivanja? Ona je razrađena na vrlo strukturiran način. Postoji niz pravila i niz podataka koji se moraju staviti u međusoban odnos u nekakvoj proceduri. I da kako imamo birano stanje, da li je zadovoljeno, nije zadovoljeno. I da ne ulazimo sad u prepričavanje ovog slijeda procesa sa grananjima, sad ću samo spomenuti. Ukoliko imamo niz pravila i skupove podataka koje možemo pridružiti tim pravilima, mi ulazimo u jedno područje koje se nazivaju područje umjetne inteligencije, odnosno precizno ekspertni sustavi. Ekspertni sustavi. Pravila su naprosto navodi za odgovarajuće podatke čiji skup dovodi do zaključka, do konkluzije. Dakle, ulazimo u nešto što se zove logika, logički skupovi sa podacima na bazi koje možemo zaključiti. To je posebno pogodno u tehničkim sustavima, jer su tehnički sustavi mjerljivi i da kako uz poznata pravila i mjerljive dobivene rezultate, mi možemo dobiti ekspertnu potporu i o uzrocima, pojavnostima, potrebama za intervencijom, specifikacijama intervencije i da kako na taj način omogućujemo onaj dio pripreme u razumijevanju i u pripremi, da se sama intervencija, ukoliko nije došla do bajpasa ili čak potreba za bajpasiranjem ili za premoštavanjem područja problema
u onom minimiziranom vremenu otklanjanja tog problema može ostvariti na najbolji način. Dakle, ekspertni sustavi. Govorit ćemo o informacijsko-komunikacijskom tehnologijom i ekspertnim sustavima. SKF, kojega sam već spomenuo, ako se sjećate na prvom predavanju i na drugom predavanju, to nije samo tvornica kugličnih ležajeva, imaju jedan od takvih ekspertnih sustava koji vam kompletnu dijagnostiku svih pojavnosti mehanike, elektrike, elektronike, fluida, emisije bilježe i pomno stavljaju u red pravila i dozvoljenih vrijednostima kako bi kroz nadzor mogli naprosto detektirati ranim signalima upozorenja gdje se nešto može pojaviti kao odstupanje od projektiranih vrijednosti. Koje su tu komponente? Jedna je reaktivna. Dakle, i tu se može desiti uz sve ove proaktivnosti da sustav padne, odnosno da komponenta padne. Ako je pala niskog nivoa prioriteta, onda ćemo to reaktivno otkloniti, jer nismo zbog nivoa prioriteta pridružili odgovarajuće značenje tom dijelu funkcioniranja u funkcioniranju cjeline, bez obzira o čemu se radi, tehnološkoj liniji, avionu, autu, računalu, bilo kojem. Naravno da je tu preventivno održavanje, održavanje na temelju stanja i onaj zadnji dio proaktivnog koji se sastoje naprosto od preventivnog održavanja, ali i prediktivnog. To znači ne samo da pratim kondiciju sad, kakva je moja kondicija, nego da znam kakva će moja kondicija biti u nekakvom budućem vremenu. Da li je to za sat vremena, za 10 sati, za 12 sati. Vjerojatno da za 10 sati je puno bolja nego što je sad. Jer nakon cjelodnevnog rada, a i vaša kondicija, sutra ujutro nakon, ako ćete da kako prospavati i odmoriti noću, će biti puno bolja nego što je ona sada. Prema tome, jedan od bitnih elementa je i prediktivno održavanje. Proaktivnost se ostvaruje naprosto na način da su svi usmjereni ka preventivi, odnosno ka prediktivnosti. I poslovni sustav mora biti usmjeren ka prediktivnosti. Kad govorimo o održavanju postojeće strukture i postojećih procesa, kad govorimo o održavanju nekakve nove strukture i novih procesa koju možemo stvariti unapređenjem inovacijama ili potpuno novih procesa, to može biti naprosto dobava novih tehnoloških komponenti ili čitavih tehnologija i njihova koegzistencija sa postojećim tehnologijama. Recimo nekakav novi pročistač voda kao komplementarni dio. To može biti nekakva nova spalionica o kojoj govorimo već decenijama, koja ne samo da će riješiti problem spaljivog dijela otpada u gospodarenju otpadom, nego će dakako dati komplementarni doprinos kroz kogeneraciju toplinsku i električnu, jer možemo proizvoditi i toplinu i električnu energiju, a dakako da možemo u daljnjoj preradi dobiti i elemente za oplemenjivanje zemljišta, recimo, ili naprosto za ugradnju onoga što se više ne može upotrijebiti u organskom dijelu za ugradnju nekakove strukture, betonske ili ne znam kakve druge strukture. Dakle, tu je ta proaktivnost izuzetno važna. I tu imamo mnoštvo principa. On mora biti usmjeren prema funkcijama. Zašto prema funkcijama? Rekli smo da su funkcije trajnog postojanja. Dakle, funkcija prodaje, funkcija proizvodnje. Za razliku od procesa koji su diskretni. Oni su omeđeni vremenom. Vremenom početka i vremenom završetka. Dakle, ovaj dio je usmjeren kao održavanje funkcija. Ako je to funkcija leta aviona, funkcija vožnje broda,
funkcija operacije vođene pomoću računa i tako dalje. Dakle, mora biti usmjeren funkcijama radije nego procesima i svakako ne onom elementarnom objektu koji se koristi u takvoj jednoj funkciji. Temelji se na bazi statistike. Dakle, na bazi podataka, longitudinalno, duž vremena i analize tih podataka, statističke analize podataka, kako bismo vidjeli da li se sve pojave, svi fenomeni sakriveni ili ugrađeni u podatke u funkcioniranju, u korištenju tog dijela opreme, pojavljuju u onim projektiranim vrijednostima, minimalnim i maksimalnim, ili iskaču van. Onoga časa kada se približavaju ekstremnim vrijednostima, dakle minimumu i maksimumu, imamo potrebu za proaktivnošću, odnosno za rješavanje uzroka i dakako eliminiranje potencijalnih problema. One pokrivaju cijeli životni proces, od projektiranja pa do korištenja, pa do dakako umirovljenja. Stalno su usmjerene ka ostvarenju pouzdanosti, sigurnosti i ekonomiji sigurnosti. Vrlo siguran sustav znači i velike troškove za ostvarivanje takve sigurnosti. I mi smo sad opet imali jedan neželjeni događaj da zbog poledice koja je nastala po izlasku iz jednog tunela je došlo do gubitka 4 ljudska života. Zašto? Jer se stvorio led, jer je došlo do proklizavanja, do sudaranja i sada je naprosto zaključeno da je tu ljudska greška jer nije izvršeno sipanje, dakle zasoljavanje tog dijela ceste. Zašto nije to napravljeno? Zato što je možda neko u nekom času u fragmentu tog sustava, u dijelu tog sustava rekao pa, ono, past će kiša, ali neće se zalediti. A šteta je sad baciti, ne znam, 20 ili 50 kamiona soli. Dakle, to je šteta. To znači, ono, kupili smo sol, platili smo sol. Ako uštedimo na soli, dobro ćemo proći. I to bi bilo dobro da nije imalo za posljedicu ljudske živote i materijalnu štetu koja je nastala. Direktno i indirektno. Što je indirektno? Naprosto zastoj prometa kroz taj dio. Obilaženje po obilaznicama. Vrijeme, povećani vjerojatno utrošci energenata i ukupna, dakako, društvena šteta. Ovdje se usmjerava prema sigurnosti. Sigurnosti, jer smo rekli, ta pouzdanost koja traži ili je usmjerena minimiziranju bilo kakvog preduvjeta za ostvarenje kritičnih šteta prema ljudima. Nekakav greška ili pad sustava je neprihvatljiv uvjet. Dakle, u ovom modelu princip nije prihvatljivo da nestane struje u ovoj dvorani. Ne želimo uopće razgovarati. Da li ćemo zbog energetske uštede sad reći aha, gasimo struju? To nije prihvatljivo. Ne želimo razgovarati. Mi želimo razgovarati o svemu što je potrebno učiniti, a da se ne dogodi šteta. I to je bitan princip. I kada ćete biti, ako ćete biti u poziciji održavanja, morate, iako se možda na prvi pogled ne radi o životno opasnim korištenju sredstava u održavanju, morate onda voditi taj princip. Ne smije se dogoditi kvar, ne smije se dogoditi šteta. Imajući na umu mnoga ograničenja. Prvo ograničenje će vam doći tamo od troškovnih centara. Tu se povećavaju troškovi održavanja, ali kako smanjiti? Ili iz financijske funkcije reći će, ne možemo, radije ćemo to upotrijebiti za neko drugo. Pa nema veze ako nestane struje. Ukupna entropija cijelog sustava mora biti što je moguće manja, odnosno organiziranost cijelog sustava mora biti što je moguće veća. U jednom gradu su rekli, nećemo platiti licence. Ha, super. Znate ko je to rekao? Financ ministar. Nema novaca, nema novaca, neću ti platiti licence. Radila aplikacija, radio sustav. U jednom času istekle su licence i sustav je
kolabirao. Prvi koji je vidio da sustav ne radi bio gradonačelnik toga grada. I naravno, odmah pod hitno nazvao odgovornu osobu za informatiku. Što se dogodilo? Gradonačelniče, pročelnik za financije, naprosto na svu urgenciju nije platio licence. Dobili smo sva upozorenja pred otkaz i sad je otkaz, naravno, licenci. I sustav ne radi. Odmah su plaćene licence. Šteta je nastala. Mnogostruka šteta. I tam kasnije se išlo u pitanje odgovornosti, tko je odgovoran, tko nije. Ali ono što se je pokazalo, da taj sustav od vrha do dna nije bio usmjeren ka takvim kondicijama održavanja funkcionalnosti kakve bi one trebale biti. Tu se koriste nekakva logička stabla koja omogućuju naprosto, kao što smo vidjeli u onoj prvoj ilustraciji, da se vidi logika svih aktivnosti, dakako sa nekakvim ispitivanjem stanja i sa nekakvim razdjelnicima koji kažu da ako je ovo, onda ovo, ako nije, onda nešto drugo. Svakako, svi zadaci se moraju ostvarivati na efikativan način. Svaki zadatak mora biti potvrđen, odobren. Dakle, u svu autonomiju i sve zahvate mora doći do odobrenja. Kad vam neko izda radni nalog, onda je to odobrenje odobrio i odlučio. U nekom času se nalazite u situaciji u kojem trebate napraviti odgovarajuću aktivnost na održavanju. Vi morate kroz onaj sociotehnološki sustav tražiti najprije neformalno odobrenje, a onda i formalno. Formalno znači pečat potpis. Međutim, nekad nemate vremena za pečat potpis. Kada prijeti opasnost strujnog udara zbog puknuća nekakve naponske mreže i pada, recimo, kablova na pješačku zonu, vi morate isključiti električnu energiju. I ne smijete nikoga pitati mogu li ili odobravaš li. Morate isključiti. I taj dio je i kroz procedure i kroz edukaciju mora biti svima jasan. Naravno da će naknadno doći do potpisivanja odgovornosti. Međutim, imamo rubne uvjete u kojima u kojima se to ne dešava. Jer da kako netko ipak mora odlučiti da se ne posipaju one ceste. I sada se traži odgovornost od vrha. Prvo se tražila ostavka ministra, pa od vrha do dna. Kada su Baxterovi uređaji za dijalizu rezultirali smrtnim posljedicama 2001. godine, onda je ministrica Stavljenić Rukavina podnijela neopozivu ostavku. Ona stvarno nije imala nikakve veze sa Baxterovim uređajima. Ali smo imali kakav takav organizirani sustav. To je, čini mi se, prvi i za sada jedini put da u hrvatskoj vladi neko od mjerodavnih ministara, dakle na najvišem nivou, zbog greške u sustavu i zbog neuređenosti tog dijela sustava, podnio ostavku po pitanju odgovornosti. Ona je naprosto rekla, to je moja odgovornost. Ja sam trebala znati kakav je sustav i da kako podnijela ostavku. Ovdje se ne govori o ostavcima, ali se mora naprosto znati ko to odobrava, odnosno zašto i kada se to odobrava. I to je naprosto jedan živući sistem koji se temelji na rezultatima i podacima, ne samo na rezultatima onih aktivnosti na održavanju koje smo proveli, nego i mjerenju performansi nakon provedbe takovih rezultata. Rekli bismo da sustav održavanja utemeljen na kondicijama se može jedino i samo ostvariti objektivnim
metodama mjerenja podataka o funkcionalnosti svakog pojedinog dijela i sustava kao cjeline. Mi smo tamo kod onih ilustracija održavanja vidjeli i subjektivne metode. Meni je jedna od zgodnih ilustracija subjektivnih metoda bio moj majstor Marko. Kada sam čuo da mi leža i pjevaju, onda nije bilo nekakve elektroničke dijagnostike, nego je majstor Marko je sa jednim malo poduljim šarafcigerom ili na hrvatski izvijačem. Odvijačem. Kacavidom. Stavio tamo pokraj i na uho i on rekao stisni gaz i onda su se kotači da kako u zraku zavrtili na dizalici. On je rekao da, otišli su, ne znam nešto, tamo kuglični ležajevi. Dakle, u ovom kontekstu to ne može funkcionirati. Jer dijagnostika mora biti u realnom vremenu, čak ne i blizu realnog vremena, u realnom vremenu. Jer ukoliko nije u realnom vremenu, onda prijete velike i štetne posljedice takvog jednog sustava. I sada nam je ostalo za današnje predavanje još nekoliko interesantnih stvari. Ovdje vidimo nekakove nivoe i metode održavanja. Kada je to na najniže nivou, fazi 1, planirano održavanje, onda imamo nekako preventivno održavanje, dakle prema onom vremenu kada ga trebamo ostvariti. Imamo određivanje radnih zadataka, imamo sustav vođenja organizacijskog dijela, dakle ljudi i aktivnosti na održavanju, planiranje i raspoređivanje poslova, izvještavanje o izvršenim poslovima, upravljanje zalihama, rezervnih dijelova i materijala za održavanje i neki informacijski sustav i prikupljanje podataka. Dakle, na nekom nivou moramo imati informacijski sustav. Kad kažemo informacijski sustav, i dok nije bilo kompjutera ili računala, mi smo imali informacijski sustav, ali izvještavanje bilo na tradicionalnim medijima, dakle na papiru. Kada idemo iz tog dijela u prediktivno održavanje, ulazimo naprosto u održavanje prema stanju. U povećanu obučenost i posade za održavanje. Ako je to posada, ako je to brod, onda je to posada broda. Ako je to avion, onda je to posada aviona. Moramo pratiti povijest korištenja opreme. Dakle, moramo imati nekakve podatke iz prošlosti. Ovdje piše iz arhivirane. Dakle, nisu samo arhivirani podaci. Mi moramo imati čitav skup podataka cjeloživotnog procesa o svakom pojedinom dijelu, o svakoj pojedinoj komponenti i o cjelini, jer moramo izračunavati pouzdanost cjeline. Moramo, naravno, imati analize svih mogućih oblika otkaza, odnosno onih koji su, pardon, svih otkaza koji su se dogodili, ali jednako tako i mogućih oblika otkaza sa uzrocima. Moramo njegovati opremu koju imamo i dakako ostvarivati prediktivno održavanje. Svakako da je uspješnost održavanja uspješnost organizacijskog dijela, odnosno organizacija održavanja. Da li smo uspješni ili nismo uspješni? Ne možemo znati ako imamo podatke samo o sebi. Da li je neko uspješan, moraju postojati kriteriji ili mjerila, odnosno moraju postojati standardi za mjerenje, odnosno za usporedbu uspješnosti, ili se uspješnost dobiva mjerenje uspješne usporedbe sa drugim u istoj industriji, u istoj branši. O tome ćemo govoriti jednako tako u jednom od sljedećih predavanja. Zatim imamo nivo ugrađene pouzdanosti, o kojoj smo sada posebno govorili, i na najvišem nivou uspješnost funkcioniranja sustava kroz upravljanje vrijednostima imovine, odnosno imovinom kao skupom vrijednosti, kao naprosto ekonomskim entitetom koji u pravilu zahtijeva vrlo visoka sredstva
I ukoliko tim vrlo visokim sredstvima koje smo uložili ne ostvarujemo povrat na ulog tih sredstava, onda čitav taj poslovni sustav sa svim avionima, sa svim brodovima. Croatia Line je bio jedan poslovni sustav sa brodovima. Dobro, ne zbog toga što su brodovi loše funkcionirali, nego sustav, poslovni sustav je loše funkcionirao. Pa su nam u lukama bili radili ovrhe tih brodova, odnosno ostali smo bez tih brodova tamo negdje sredinom 90-ih godina. Naravno da se procesi donošenja odluka ugrađuju, dakle, slijedom nekakovih događaja i postupaka, ovisno o uvjetima tih događaja. Recimo, za nekakav sklop, za nekakvu poziciju ili za sustav kao cjelinu. I da ta pravila, ti procesi mogu biti ugrađeni u informacijsko-komunikacijskoj tehnologiji kao jedan element za upravljanje procesima. Za upravljanje procesima. Procesima u kojima svaki dio u izvršavanju procesa komunicira sa ostalim dijelovima i u kojima se vrlo precizno prepoznaje slijed i mjesto događanja svakog procesa, procesni zahtjevi, procesne performanse i dakako procesi koji se vežu na te procese. Da li u sekvencijalnom slijedu, da li u nekakvom paralelnom slijedu ili u nekakvom kombinaciji paralelno-sekvencijalnih slijedova. Mi dakle govorimo o upravljanju procesima, da kako, ako su to procesi održavanja, onda upravljanja procesima održavanja. Ovo je samo jedna od ilustracija. Te procese potrebno projektirati, dakle oblikovati, osmisliti kroz njihovu identifikaciju i posebno na bazi ponovno podataka putem ranih signala upozorenja. Early warning signal. Mi moramo identificirati nešto je loše. Negdje su naprosto granice funkcionalnosti na ekstremima, bilo na minimumu, bilo na maksimumu. Najbolje je kada su oko projektirane sredine. Potrebno ih je planirati, rasporediti na izvršenje. Vidite, kod rasporeda na izvršenje, tada moramo voditi računa o raspoloživosti resursa. Kad govorimo o izvršenju, onda se temeljni preduvjeti izvršenja su osposobljeni ljudi da to rade. Da li su ti ljudi na strukturnom putovanju? Da li su na edukaciji? Da li su na bolovanju? Da li su radili prvu smjenu pa su sada izvan prve smjene? Da li su radili noćnu spremu pa u prvoj smjeni spavaju? Da li su oni uopće raspoloživi, nisu raspoloživi? To je jedan od poprilično složenih problema o kojima moramo imati pristup sustavu upravljanja ljudskim kapacitetima i pronaći one slobodne ljudske kapacitete, ma gdje bili, koje možemo pridružiti u slijed aktivnosti, dakle projekt, vezan za naprosto procese održavanja. I naravno, sukladno raspoloživosti, ustanovljenoj raspoloživosti, dodijeliti im zadatke, pratiti izvršenje, odnosno preciznije upravljati izvršenjem. Pratiti je pasivni oblik. Ja ću vama dati nalog da nešto napravite i onda ćete vi meni dati izvješće i ja ću pratiti jeste li vi to napravili. I ništa ono, samo ću vas gledati. Upravljati izvršenjem znači voditi tim u tom izvršenju. I tu se pojavljuje proaktivnost. I svakako, nakon toga analiza, detaljna analiza zašto je nastao problem, te odgovor, brzina odgovora, umanjiti šanse ponavljanja, da naravno, ukoliko ne otklonimo uzrok ili cjelovito ne otklonimo uzrok, nego samo parcijalno, onda ćemo imati veliku vjerojatnost ponavljanja takvih problema i mi to želimo riješiti. I ovdje je jedna od ilustracija opet procedure koja ulazi u područje upravljanja procesima, odnosno upravljanje kvalitetom procesa. Kada govorimo o ISO 9001
jedan kroz nešto, mi govorimo o standardima za upravljanje procesa. Procesi imaju biti identificirani i mada se prikazivati slijed i međuzavisnost svih tih procesa i mada biti specificirani po svojim inputima, dakle što konzumiraju, energiju, predmete rada, jer su sredstva za rad, na kojim sredstvima se to izvršava, ljude i da kako uvjete kao klimatske, mikroklimatske uvjete i da kako u tom slijedu onda možemo vidjeti proces kao cjelinu i onda možemo tražiti ona mjesta u kojima trebamo unapređivati kvalitetu tih procesa, jer ponavljam, iz kvalitetnih procesa proizlazi kvalitetan proizvod ili kvalitetna usluga. Još samo nekoliko riječi o funkcijama održavanja. Ali prije nego spomenem funkcije, ima li pitanja do sada, za sada? Sve je jasno. Recite. Da. Ja bih rekao, postoje komponente gdje nema održavanja. Recimo, baterija je komponenta, ne možete održavati bateriju. Vi možete kupiti, vi možete, ako je za jednokratnu upotrebu, početi koristiti i kada se ona iskoristi, onda ju više ne možete održavati. Recimo, električne žarulje su sustavi, ona, kupite, ona ima svoje nekako procijenjeno vrijeme trajanja, jer se ispituje kvaliteta i trajnost žarulja, bez obzira da li se radi o tradicionalnim, novim ili LED svjetiljkama. I da kako ona radi dok radi, kad prestane raditi, nema održavanja. Dakle, možemo zaključiti da na određenim komponentama nema održavanja, da korištenjem možete tu jednu linearnu funkciju potrošnje kroz vrijeme malo delinearizirati ili nelinearizirati. Dakle, ako znadete kako se pali, gasi, ako vam se recimo djeca ne igraju, pali, gasi, pali, gasi, pali, gasi, dakle, nekakvim pažljivim korištenjem vi možete usporiti vrijeme nepouzdanosti, ali ga ne možete bitno produžiti. Ima li još netko od pitanje? Ako nema, preći ćemo još jednim pregledom kroz funkcije. Svakako primarne su održavanje instalirane opreme, održavanje postojećih industrijskih objekata i terena, jer sjetimo se kad smo govorili o tehnološkoj liniji, o tehnološkom procesu koji ima jednu ili više tehnoloških linija, da ih smještavamo u nekakve građevinske objekte itd. itd. Prema tome mi moramo voditi računa i o objektima u kojima se nalaze neke tehnološke linije. Moramo održavati, recimo, temperaturu, unutarnju temperaturu, bez obzira da se radi o nula kalvina ili se radi o nekakvim, recimo, radnim temperaturama u prostorijama u koje borave ljudi u kojima je malo gibanja. Recimo, mi bismo ovdje mogli imati 140 studenata u kojima nemamo rad ljudi, jer rad ljudi znači povećanje temperature. Mi zračimo toplinu. Prema tome, da kako da klimatizacijski sustavi vode računa da održavaju nekakve radne uvjete, da imamo najprihvatljiviju temperaturu prostora u kojoj možemo normalno raditi. Tu su svakako u primarnim funkcijama predmeti, pregledi podmazivanja i čišćenja. To je ono što je najjeftinije, što traje relativno kratko, dakle, ali je jedan od bitnih preduvjeta stvaranja preduvjeta jednog normalnog načina korištenja sredstava za rad. Tu može biti rekonstrukcija postojeće opreme i objekata. Naravno, da rekonstrukcija znači zaustavljanje primarnog procesa, jer moraš zaustaviti primarni proces da bi napravio nekakvu rekonstrukciju. To može biti izrada, recimo, raznih konstrukcija, raznih instalacija, te njihovo unapređenje.
Jedan sustav koji to radi, a u korištenju je primjer Zagrebačke katedrale. Vi ste vidjeli, tamo se radi obnova, jer bi se inače, ona je bila jako u derutnom, u lošem stanju, jer je nagrizanje kamena od strane svih ovih zagađenja, industrijskog i prometnog zagađenja, već bilo takovo da je prijetilo i urušavanje. Međutim, kao što vidite, tehnologije rekonstrukcije su takove da se može i rekonstruirati, sada je na redu ovaj južni toranj, i da se mogu ostvarivati one funkcije katedrale, dakle nesmetano ulaze građani i da kako ostvaruju svoje nakane. I to može biti postavljanje nove opreme na njezino mjesto. Pri tome se sad postavlja pitanje, da li je to održavanje ili je to ugradnja? Ma to je ona ugradnja gdje oni koji će održavati moraju znati što je ugrađeno, kako je ugrađeno, gdje je ugrađeno, zašto je ugrađeno i da kako, s kojom namjerom je to ugrađeno. I tu je nekoliko sekundarnih funkcija održavanja. Recimo, briga oko smanjenja buke i raznih nečistoća, odnosno različitih emisija. Da li nešto jako buči ili ne buči. Moramo voditi brigu o tome. Mi znademo za koliko decibela je prihvatljiva buka, koliko nije prihvatljiva. Da li je to za onog radnika koji radi prihvatljivo ili nije. Mi znademo da kod brušenja moramo imati odgovarajuću zaštitu od metalne prašine koja ulazi u pluća i koja dovodi do kako nezdravstvenih procesa u plućima. Mi znamo bolest azbestoze u krajnjoj liniji i da sa azbestom ne možemo postupati, odnosno da ga ne možemo koristiti, iako još ima dosta azbesta u korištenju u našoj sredini. Tu je svakako osiguranje sigurnosnih mjera propisanih zakonom o higijensko-tehničkoj zaštiti. Svih onih mjera, svih onih pravilnika koji nešto reguliraju, svih onih, dakako, zakona koji nešto reguliraju. Tu je briga oko otpadnih materijala koji se mogu koristiti, recimo ulje, koje se nakon promjene može kroz sustave prikupljanja i reciklaže ponovno vratiti u ovu primarnu funkciju. Ulje iz domaćinstava koje se onda može sa odgovarajućim postupcima dovesti do toga da bude gorivi element za recimo javni gradski promet. To može biti briga oko osiguranja normalnih radnih uvjeta kroz osvjetljenje, provjetravanje, vlažnost zraka i tome slično. Dakle, ono što sam spomenuo spada u sekundarne funkcije održavanja, recimo i ove zgrade ovdje. Ovo je nekakav, recimo, tijek informacija koja kroz rane signale i odluka, potrebno je izvršiti održavanje, odluka, ulazi u proces održavanja i da kako se razmjenjuju informacije. Ova je ovdje ilustracija kroz pismena, da, ne, priprema održavanja, samo izvršenje, dakle komunikacija. Mi smo taj proces sada doveli do toga da sa vlastitim uređajima koje moramo ili možemo certificirati za korištenje u poslovnom sustavu, dakle kroz vlastite privatne pametne telefone, jer nam sustav to ne može kupiti. Ili naprosto nije kupio, bez obzira može, ne može. Ali sa svojim telefonom, gdje već ih imamo, ako ih certificiramo, onu količinu troškova koju će izgenerirati na procesima pripreme za održavanja i izvještavanja, će biti kompenzirano nekakim povratom tih troškova. Dakle, sada to radimo u onom novom sociotehnološkom ambijentu, ali to je jedan od bitnih elemenata, jer kad smo rekli da je sustav mora imati povratnu vezu, onda je povratna veza ovaj sustav izvještavanja. Kao što termostat mora dobiti iz nekakvog mjernog instrumenta, dakle termometra, kolika je temperatura u ovom prostoru, da bi mogao smanjiti ili pojačati grijanje, tako i u ovom sustavu to jednako tako imademo raditi. Ovo smo već na neki način vidjeli, vremenski dijagram strukture, dakle, najprije nešto radi, pa onda moramo zaustaviti, pa onda to što, recimo,
smo zaustavili, ulazi u održavanje, pa se nakon održavanja vraća opet u eksploatacijske uvjete i tu imamo nekakva diskretna vremena i diskretna stanja. Moramo znati prepoznati početak i kraj svih tih diskretnih stanja u sustavu kako bismo mogli izmjeriti one pokazatelje raspoloživosti, ako se sjećate. Kako bismo mogli prikazati pokazatelje pouzdanosti, podesnosti za održavanje i niz onih pokazatelja o kojima smo razgovarali prošli petak. Ovo je interesantno vidjeti da kod različitim područjima, u različitim tehnologijama imamo i različita vremena, ukupna vremena i njihovu raspodjelu za održavanje. Kada govorimo o elektronskim sustavima, onda dijagnoza što se dogodilo, koji su to uzroci koji su doveli do kvara nekog elektroničkog sklopa. Na dijagnozu nam je potrebno negdje oko 90% vremena, a 10% je vrijeme za popravak ili zamjenu ukoliko nešto ne popravljamo. Kod električnih sredstava taj odnos je negdje 60% dijagnoza. Zašto nam se pregrijava električni motor? Dijagnoza. Da li je to zbog opterećenja od strane radnog stroja kojega pokreće? Ili je došlo do nekakovih drugih nepravilnosti, odnosno nekakovih defekata, da tako kažemo, u primaru, sekundarnu, odnosno na rotoru, na statoru, na nekim drugim elementima električnog motora. Ali taj odnos je, vidite, u dijagnozi negdje 60%, 40%, jer taj elektromotor ipak morate skinuti, ipak ga morate rastaviti, morate izmjeriti parametre vodiča, morate izmjeriti dakako i sam sklopivi element i tako dalje. Dakle, tu je nekakav odnos 60-40. Kod hidrauličnih sustava mora biti preciznije neprecizan. Kod velikog dijela hidrauličnih sustava, jer ima vrlo sofisticiranih hidrauličnih sustava, taj odnos je 20% za dijagnozu, a 80% za popravak. Recimo, kada pukne nekakav vodovodna cijev, gdje je puklo, šta je puklo, to se relativno lako može dijagnosticirati. Ali ipak treba vremena da se naprave navoji, da se izmjeri, da se uopće iskopaju te cijevi. Dakle, ipak je malo više vremena za popravak. Ali kod mehaničkih sustava, ta vrijeme za dijagnozu je recimo oko 10%, a vrijeme za, vidite, popravak gotovo 90% vremena. Gdje se mi nalazimo danas? Danas se nalazimo u mehatroničkim sustavima. Mehatronika je spoj mehanika i elektronike. Mehatroničkim sustavima. I ovo što je ovako relativno jednostavno, onda poprima drugačije konotacije. Onda imamo miks i mehanike, i elektrike, i elektronike. Pa da li je to 10%? Pa vjerojatno da, na onim mehaničkim dijelovima te mehatronike, ali mi znamo da su oni u funkcionalnoj ovisnosti o elektrici, odnosno o elektronici, pa nam je taj odnos vremena se približava na tu ovaj dio oko 60-90%, do 90%, pritome znajući da će možda udio mehanike biti relativno mali. Ali u dijagnostičkom dijelu, u mehatroničkom smislu, to je izuzetno značajno. Kada govorimo o fleksibilnim proizvodnim sustavima, to su sustavi vrlo velike kompleksnosti i temeljeni su na mehatroničkim elementima. Robot je mehatronički element. U fleksibilnim proizvodnim sustavima imamo i robote. Neki to zovu robotizirani sustavi. Nisu samo zbog toga što su tu roboti, nego cijeli sustav kojeg poslužuju roboti je upravljiv sa nekakvim širim procesnim informacijskim sustavom, odnosno procesno-upravljačkim informacijskim sustavom. I u toj, dakako, velikoj međuobisnosti, velikih dijela, to je jako puno elemenata, se jako puno veza, taj dijagnostički dio se zaista poteže ka ovim 90%
I da kako sa vremenima za popravak koji se povećavaju. Ukoliko je popravak u elektroničkom spektru, onda je to 10%. Ukoliko se popravak proširuje na svih ovih ostalih komponente, imamo dosta hidraulike ili pneumatike. Ako je hidraulika je voda, onda je zrak na pneumatike, recimo u robotiziranim sustavima, jer oni ipak imaju nešto što pretvara u mehanička gibanja. Dakle, onda su ti udjeli značajni. Međutim, ovo je dobra ilustracija taj dio dijagnostike. Pri tome znači dijagnosticirati i uzroke koji su doveli do kvara. Pri tome to znači imati odgovarajući sustav, ekspertni sustav i sustav znanja koji će moći zaista ostvariti cjelovitu dijagnostiku, odnosno ne dijagnostiku koja će se uvući u ciklus pokušaja i pogreške. Najprije će pronaći nekakovih 90% mogućih grešaka, pa kad ih otklonimo, opet nam sustav neće raditi, pa u drugoj iteraciji nekakovih 5%, pa 2%, pa 1%, pa čak i taj 0,1%, znači ne radi cijeli sustav, ne možemo ga ponovno pokrenuti u eksploataciju, on može imati za posljedicu jako, jako dugo vrijeme za vraćanje u stanje eksploatacije. I zbog toga je važno imati snažne dijagnostičke sustave koje nam pomažu da ova prepoznatljivost bude svedena kao onom minimalnom vremenu, odnosno sustave znanja o održavanju koje to ostvaruju. Ovo je nekoliko ilustracija kako se krenulo od proaktivnog održavanja. I danas govorimo o samoodržavanju u kojemu sustavi održavaju sami sebe, kojima se sustavi mogu samoodržavati, iako u tom samoodržavanju moramo imati nadzor eksperata za održavanje, odnosno samoodržavanje. Ne bismo baš mogli prepustiti one kritična sredstva kao što su avion, recimo, ili brod, veliki putnički brod, odnosno kruzer, da se samo održava. I to je ta evolucija koja se može pokazati. Kao što vidite, ovo je slijedni prikaz evolucije. Ono što je interesantno u ovoj funkciji da je ona eksponencijalna. Da je ona eksponencijalna. Ponovno ću na vrhu ove funkcije spomenuti nešto što se zove singularnost. Singularnost. Ako smo spomenuli da nam je fenomen tu oko nas, internet stvari, ako smo spomenuli da svaki mehanič, svaki fizički objekt može dobiti jedinicu inteligencije kroz primijenjenu elektroniku, radiofrekventna identifikacija, primjerice, RFID kao osnova, koji može komunicirati sa sustavima umjetne inteligencije, ako govorimo o ekspertnom sustavu, bez obzira čiji je. Singularnost nam govori i projektira po eksponencijalnoj funkciji da bismo negdje 2047. godine, plus minus nekoliko godina, mogli biti u ambijentu u kojemu se umjetna inteligencija i potencijali umjetne inteligencije u svim računalnim kapacitetima koji se očekuju 2047. godine izjednačuju sa potencijalima ljudske vrste. Ne jednog čovjeka, ljudske vrste. To znači, drugim riječima, da je kompleksnost imovine o kojoj mi moramo voditi računa, usložena time da nam mehanički uređaji postaju mehatronički uređaji, da nam, da tako kažem, hardverski dio funkcioniranja fizičke imovine u velikom, velikom dijelu ovisi o softverskim upravljanim procesima korištenja te jedinice imovine, i da nam je kao ekspertima u području održavanja izuzetno važno da uđemo u sve te slojeve mehatronike, dakle povezivosti
i mehanike, i elektrike, i elektronike, i da bismo mogli na odgovarajući način upravljati funkcijama održavanja. Imajući pri tome na umu da to neće biti toliko jako teško kako izgleda na prvi moment, jer ćemo imati sve te sustave, informacijske sustave za potporu održavanja, informacijske sustave za proaktivno održavanje svih pojavnih oblika imovine, uključujući i financijsku imovinu i financijski portfelj, što god to značilo. Ali ne zaboravimo da će čovjek čak i nakon singulariteta, singularnosti, biti onaj duh, pokretač, duh i mašina koja će pokretati sve te sustave. Kad kažemo singularnost, da se ne biste zapanjili, to je izjednačavanje potencijala. Međutim, mi moramo znati, znademo i moramo znati da čovjek koristi sve već sada i koristit će sve te potencijale. Prema tome, to neće značiti da će strojevi nadvladati ljude, nego da će sinergija ljudi sa takvom tehnologijom, sa tajnim ambijentom ući u potpuno drugačije koordinatne sustave. Ali ja sam ušao u prekoračenje vremena. Mi smo ovim završili predviđeni skup predavanja o održavanju. Preostalo je samo još nekoliko stvari, ali to možete preuzeti preko Moodle sustava o kvarovima, o oštećenjima, vrstama kvarova, šta je kvar, šta je oštećenje i tako dalje. Nešto smo o organizaciji govorili. Govorili smo ovdje samo aspekte razvoja održavanja, kamo to ide. Sve više ide prema eksternalizaciji, odnosno outsourcingu, jer smo spomenuli da izvrsnost je glavni kriterij oblikovanja, postojanja i opstanka funkcije održavanja u bilo kojem području. Sljedeći ponedjeljak ćemo raditi auditorne vježbe. Pardon, petak. Sljedeći petak ćemo raditi auditorne vježbe gdje ćemo prolaziti kroz primjere. Pa vas molim, eto, bez obzira na približavanje blagdana, da se vidimo možda i u širem sastavu u ovoj prostoriji. Hvala lijepo na pažnji.